Srdačan pozdrav dragi prijatelji i dobrodošli. Evo malo u ležernijem izdanju za kraj programske sezone, 19. sezone Sporta nedjeljom. Nogomet smo polako ostavili u ovoj priči u želju da će naši nogometni klubovi kroz ljeto odraditi dobar posao, a mi ćemo o vaterpolu, temi koja će biti sad ponovno u centru pozornosti svjetskih medija. Svjetsko vaterpolsko prvenstvo u Singapuru kreće. Naše barakude brane zlato. Osim toga pričamo o eroziji i odlasku mladih igrača na sveučilište, sportaša, ne ih samo igrača, na sveučilište u Ameriku, a oni ne samo da plaćaju stipendije, nego i daju novac za odlazak. Dakle, sve manje i manje ćemo imati sportaša u, ne samo Hrvatska, nego i Europa. Ta tema je danas na meniju i ono što je vrlo važno svake pola godine, 6. i 12. mjesec sa predsjednikom Paraolimpijskog odbora Ratkom Kovačićem podvlačimo crtu. Ostanite uz nas, idemo sa posljednom najavom, headom u 19. sezoni. Malo pomalo ide kraju još jedna programska sezona Sporta nedjeljom. Idemo ususret 20. jubilarnoj. A do tada imamo danas vrlo intrigantne teme posebno za mlade sportaše. Ali preko ljeta prisjetit ćemo se najboljih, najblještavijih trenutaka ove 19. sezone Sporta nedjeljom. U ovom 822. izdanju pričamo o vaterpolu. Pred nama je svjetska vaterpolska smotra u Singapuru. Naši brane zlato, a u studiju nam dolazi proslavljeni olimpijac, čovjek s 2 olimpijska zlata, vaterpolist Tomislav Paškvalin i naš je povjerenik za sport predsjednika Zorana Milanovića. Amerika udara na najjače. O sportu pričamo da ne bude zabune. Već nekoliko godina sveučilišni sport u Americi uzima najtalentiranije sportaše Europe, a time i Hrvatske, i nudi im u zadnje vrijeme osim školarina, smještaja, hrane i prava mala novčana bogatstva onim najvrednijima. Može li se Europa oduprijeti egzodusu prije svega najtalentiranijih košarkaša odbojkašica, odnosno iz onih sportova koje Amerika, kažemo tako, šmeka? Imamo sjajne goste, edukativno i poučno kako sportašima, tako i roditeljima. Naši parasportaši i u ovom polugodištu napravili su ekstra rezultate. Na kraju naše programske sezone tradicionalno druženje s čelnim čovjekom našeg Paraolimpijskog odbora, Ratkom Kovačićem. Biće još nekih tema, svakako, ostanite s nama. I polako, korak po korak, evo došli mi do doslovno službeno, ali i preko ljeta emisija Sport nedjeljom znate da ide u svome izdanju najbolje od najboljega, a neki od vas neke emisije koje smo odabrali nisu gledali, sigurno će uživati, ali dok smo još živi, ono što se kaže, pratimo i radimo teme koji će nam donijeti zanimljivost u danima koji dolaze ili su trenutno sada in. Ljeto, more, voda, bazen, kako god okrenete, i svjetsko vaterpolsko prvenstvo koje nam kreće u srpnju u Singapuru. Naša vaterpolska reprezentacija igra u skupini sa Grčkom, Kinom, Crnom Gorom, a kada govorimo po prvi puta i naše vaterpolistice nastupaju na svjetskoj smotri, igramo sa Grčkom, Japanom i Mađarskom, dok od vaterpolistice očekujemo da obrane čast povijesne važnosti hrvatskog vaterpola. Od vaterpolista Barakuda sigurno se očekuje jer se brani naslov svjetskog prvaka. Dobra priča iz Singapura. Razmišljajući koga zvati u emisiju, jednostavno je bilo doći do odgovora. Jedan od naših najuspješnijih zlatnih olimpijaca iz 84. iz 88. Tomislav Paškvalin, povjerenik za sport predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića, čovjek koji je 100 godina u sportu i rekao bi dao je svaki atom svoga bića vaterpolu i generalno sportu. Tomislav, hvala ti lijepa na dolasku u emisiju. Hvala vama na pozivu. Za početak, gledajući ovu našu reprezentaciju koja solidno, dobro djeluje, iako uvijek naravno očekujemo vrhunac na samoj svjetskoj smotri, što Tomislav Paškvalin vidi? Pa mi ćemo se ove godine prvi puta na svjetskom prvenstvu susreti sa novim pravilima vaterpolo igre. Znači, vaterpolo igra se znatno promijenila. Znači, prešlo se sa bazena od 33 metra na 25 metara, to su sad službena pravila FINE. To iziskuje sasvim drugačiji pristup i treningu i pripremi, a i samom konceptu igre. Tako da je to jedna novost i sigurno će
je potrebno jedno vrijeme prilagodbe, ne samo za našu, nego i za druge reprezentacije, ali ono što sam vidio, mislim da se puno više dinamizirao vaterpolo, puno više ima kontakt igre, puno ima više brzine, tako da mislim da će biti ovo svjetsko prvenstvo provjera za sve i nadam se da će Hrvatska tu uspjeti i dalje održati primat, što znači kad kažem primat, da će ući u borbu za medalje. Ima nekih imena koje možemo sad spominjati ili ne spominjati, ali generalno možemo li u krajnjoj liniji sa ovim rosterom koji je održati, ja bih rekao, jednu propulziju kvalitetnih rezultata, a to znači da uvijek očekujemo u Hrvatsku negdje tamo u četvrtfinalu, polufinalu velikih natjecanja. Pa dobro, naravno, mi smo završili jedan olimpijski ciklus prošle godine i uvijek ulazimo u novi olimpijski ciklus. Godina koja je bila Bila je godina tri velika pamćenje, natjecanja. to su bile 3 velike medalje, sad ulazimo u novo olimpijsko razdoblje, pripreme su za Los Angeles koji će biti 2028. Međutim, vidim da je izbornik Tucak uključio neke igrače, mlađe igrače, da je zadržao nekolicinu iskusnih, starijih. Došla su vremena da više ne dijelimo na mlade i stare, nego na dobre i loše i mislim da je moj dobar odabir i da će biti jedna lijepa tranzicija i da ćemo sigurno od nekim igrači koji do sad možda nisu bili u prvom planu, da će oni biti ugodno iznenađenje. Grčka, Kina, Crna Gora, kad je skupina izvučena, onda je bilo reakcija Ivice Tucka, zahtjevna skupina. Pa, moramo, zahtjevna skupina. Skupina je teška, zahtjevna, točno. Međutim, s obzirom na našu kvalitetu i reputaciju koju imamo u svjetskom vaterpolu, normalno je da ćemo mi sigurno proći dalje u daljnji krug, samo sad bitno s koje pozicije. I onda kad dolazimo u knockout fazu, onda zapravo govorimo o najbitnijoj utakmici i onda idemo po utakmicu do kraja, kao što smo uvijek išli na velikim takmičenjima. I smatram da je za to naš stožer i ova ekipa koja je danas aktualna i koja je ovdje u tom trenažnom procesu za Singapur spremna. Ali kažem, teška skupina, ok, dobro je za otklanjati eventualno još neke nedostatke kroz skupinu u igri, uočavati nekakvu, ajmo reći, možda uočavati neke nove mogućnosti u danjem toku prvenstva, dok kad završimo skupinu, onda idemo u knockout fazu i to je onda svaka sljedeća utakmica je najbitnija. Pretpostavljam standardno favoriti. Ima li neki skriveni favorit po tebi? Je li to SAD, Brazil, je li to Crna Gora? Da, pa morali bi tu uključiti po meni Sjedinjene Američke Države koje imaju jednu sjajnu reprezentaciju. Evo, upravo je i ovo svjetsko prvenstvo do U20 u Zagrebu, ima isto jednu sjajnu i dobru generaciju. Znači, po meni teško je očekivati od zemalja koje su navedene, Japan, Kina, da će nekoga ugrožiti, ali tu ekipa kao Sjedinjene Američke Države i Australija su ekipe koje su dobre, nepredvidive i moramo samo se vratiti na onaj prvi dio razgovora gdje sam rekao ulazimo u sasvim novi vaterpolo koji je novi za sve, to je vaterpolo u 25 metara, brži napad, kraće vrijeme, brži igrač, manje vremena za igrača više i jako puno kontakt igre, tako da bi se moglo tu dogoditi možda i nekako iznenađenje, ali nadamo se da to neće biti sa hrvatskom reprezentacijom. Lijepo je spoznaja da imamo na svjetskom prvenstvu i naše vaterpolistice po prvi puta. Da. Pa to je veliki uspjeh kompletno Hrvatskog vaterpolo saveza, znači uz prvu selekciju mušku koja je zapravo, kako bi rekli, nomen est omen, ime je znak u hrvatskom sportu. Drago mi je da su i ušle naše vaterpolistice, zaslužile su. I zadnje vrijeme se dosta ulaže u ženski vaterpolo i to je vidljivo. I ovo je stvarno lijepa ulaznica koja se dogodila odlaskom na svjetsko prvenstvo, gdje oni stvarno odlaze tamo bez nekakvih velikih očekivanja, ali sigurno da će dati maksimalno sebe
u granicama njihovih sad trenutačnih mogućnosti, ali da imamo neku budućnost i da imamo kontinuitet i u tim mlađim selekcijama u ženskom vaterpolu je jako lijepo i pohvalno. I možete zamisliti kad na tako velikoj svjetskoj smotri sporta se pojave dvije selekcije iz jedne zemlje, i muška borbena i ženska, predivna priča za hrvatski sport i za hrvatski vaterpol. Apsolutno. Tu treba spomenuti i U20 Bajića, Zorana Bajića i njegovu ekipu, ali da sad pretjerano ne idemo u analize. Tomislav Paškvalin je definitivno osoba koja je obilježila kako kroz igračku karijeru, tako kasnije, ja bih rekao, i onu administrativnu priču kroz Ministarstvo sporta u jednom trenutku, pa evo sada kao čovjek od posebnog povjerenja za sport, ja bih tako to kazao, predsjednika Zorana Milanovića. Družio si se i sa ministrima, a evo sad si uz predsjednika Milanovića u posljednjih 7-8 godina dosta naglašena HDZ-ova vlada u ljubavi prema sportu, u kontekstu pomoći i razumijevanju, zovu se sportska vlada i tako dalje i tako dalje. Predsjednik Zoran Milanović ne tako često ne komentira sportska događanja, ali komentira, kuži, onaj ko razumije između rečenica, kuži da predsjednik razumije šta se događa. Kako on gleda onako kad nekad malo porazgovarate o sportu, jeste na dobrom tragu? Onaj čovjek je vrlo sportski informiran, predsjednik ima sina vrhunskog sportaša i praktički jako je ugodno surađivati s njim jer je jako blizak sportu. Međutim, kad govorimo o ovom dijelu diobe vlasti, zna se točno koje su, ajmo reći, uloge institucije predsjednika, koje su uloge, naravno, izvršne vlasti, zakonodavne vlasti, o čemu sam govorio sad nedavno na konferenciji. Ali ovo što ste vi isto na početku rekli po pitanju financiranja i po pitanju novaca, naravno postoje priče da novaca uvijek nema, onda postoje priče da novaca ima, treba ga dobro rasporediti. U svakom slučaju tu je negdje na sredini istina. Vaterpolo savez i Pero Bukić, koji je čovjek u toj izvršnoj funkciji već godinama, je stvarno dao maksimum da se stvarno sačuva vaterpolo sport u Hrvatskoj, jer Nacionalni savez veliki dio sredstava transferira na manje sredine, jer nije sport samo u Zagrebu, vaterpolo, niti u Dubrovniku, ni Rijeci, Splitu, nego i na manje sredinama, što je jako bitno. Ako hoćemo razvijati jedan sport koji ima ovakvu veliku tradiciju i veliki uspjeh, mi moramo uložiti u bazu, a baza je u klupskom sportu, što smo rekli na konferenciji. Ja uvijek doživljavam sport ne samo u finalizaciji na trgu Bana Jelačića kad slavimo i kad smo svi sretni, nego upravo nekako onoj maloj jedinki ćeliji koja se zove klub, jer u klubu, u toj mikro, rekao bi, infrastrukturi se stvara i gradi hrvatski sport i hrvatski rezultat, sportski rezultat. Tako da u svakom slučaju izuzetno ja svugdje gdje mogu, a isto spomenuli ste da imam kontakte i naravno da imam i taj neki socijalni kapital koji sam godinama čuvao i pazio, da ljudi moraju znati da ako želimo sačuvati rezultat i prepoznatljivost Hrvatske kroz rezultat sportski, da moramo stvarno uložiti u bazu, što znači u bazu u djecu, u infrastrukturu i u trenere koji moraju raditi sa tom djecom, jer gdje nema dobre velike akumulacije tih sportske djece, nema kasnije, teško da ćemo očekivati u budućnosti nekakav veliki rezultat, a znamo i sami da smo, ne da jesmo, nego ja to javno komentiram, da smo najtalentiranija nacija na svijetu, jer možemo sad reći bilo koji sport, od tenisa, plivanja, rukometa, mi imamo svugdje zvučno ime koje je proslavilo Hrvatsku. Da li ćemo skijanje, hoćemo tenis, hoćemo rukomet, vaterpolo, nogomet, gimnastika, atletika, tako mala zemlja, a u svakom sportu, streljaštvo, di taknemo, judo, taekwondo, ne znam da nekog ne zaboravim, svugdje smo dali nekakav maksimum. Mislim da je to dobar pokazatelj tog zapravo zemlje talentirane za sport, ali ono što je jako bitno da stvarno se treba osigurati ono što je najvažnije, a to je da djeca ulaze u sustav sporta. Međutim, moramo samo biti svjesni jedne činjenice, i koliko znam da je to predsjednik Olimpijskog odbora i Olimpijski odbor krenuo sa osiguravanjem sredstava koje bi supstituirale aktualne članarine, jer znamo da veliki dio
roditelja plaća članarinu da bi dijete se moglo baviti sportom, to je hvale vrijedna inicijativa. Do toga da oni koji imaju novac mogu se baviti sportom. I nažalost sa tim pristupom radimo to da sport postaje ekskluziva, a to nije dobro. Jer puno puta moja generacija je davno prošlo vrijeme svršeno, međutim znam da u to vrijeme nikakvih članarina je bilo, mogo si se normalno uključiti u rad kluba i tu su možda, da kažem, djeca iz obitelji koje su bili slabije imovinske stanja mogli naravno normalno trenirati. Danas u određenim sredinama to stvarno može biti luksus, jer ako imate djecu talentirano, imate 3 djece i svako djece bi htjelo biti u sportu, to je jedan ogromni izdatak za obitelj. Pa ja mislim da je jako bitno i za to sam se zalagao kad sam bio doministar, da Hrvatska mora napraviti mrežu sportskih objekata i to je jako bitno. Hrvatska je rasprostranjena, naravno međutim u toj mreži sportskih objekta postoje i nekakve, moramo to nazvati, civilizacijski iskoraci, a to je, ja ću biti opet možda tu malo subjektivan, a to su plivališta. Jel? Mi danas, ja sam dijete zagrebačkog sporta i zagrebačkog vaterpola koji je živio kompleks malog bazena, jer znate sami da univerzijade u gradu Zagrebu nije 1987. nismo imali jedno plivalište. Znači, kompletan zagrebački vaterpolo, plivački skokovi sport je živio u Maloj Daničiću, u gradu koji ima 800.000 ljudi tada, ili 750, ne znam točno. I to je jedan kompleks koji je bio nevjerovatan, s obzirom da recimo Beograd u tom trenutku ima možda 10 olimpijskih bazena. No, i tu priču smo bajpasirali. I danas je sasvim neko drugo vrijeme. Danas grad Zagreb ima nekoliko olimpijskih bazena, međutim pitanje je uopće da se napravi nacionalna strategija po pitanju sportske infrastrukture i to mislim da suradnja mora biti središnje države sa lokalnom državom i regionalnom i da se stvarno vidi koje su potrebe u izgradnji sportske infrastrukture. I smatram da to, kao što sam rekao, jedan od bitnih preduvjeta ako hoćemo imati u budućnosti jedan sportski rezultat, odnosno možda ne u sportski rezultat, nego zdravu naciju, tjelesna aktivnost je zdrava i jedna zdravstvena priča. Znači da je to jako bitno da se radi na tome. I kao što sam uvijek imao pristup u razmišljanju takvim stvarima, zašto je to bitno? Zato što ćemo moći imati kontrolu, ako idemo na jednu jedinstvenu priču, kontrolu potencijalnih investicija po cijeloj Hrvatskoj i kontrolu nad tim investicijama. Jer kažem, ako, vrlo ću vam reći plastično i transparentno, ako se radi negdje plivalište, dvorana, jako je bitno tu, tako sam ja radio, ljude koji rade projektne zadatke, uključiti ljude koji su bili u vrhunskom sportu i ljudi koji su korisnici bili takvih građevina na način da se te građevine rade vrlo ekonomski isplativo i da one budu u fazi eksploatacije ekonomski održive. To je po meni jako bitno, a tu se neće onda raditi pogreške koje su se radili na nekakvim već sadašnjim infrastrukturama sportskim, da se radi sportska infrastruktura gdje zapravo se ne može se otplivati zato što je bazen kraći za pola metra, zato što je uži za 6, jednostavno zato što nisu se uključili ljudi koji su iz sporta, koji su bili nekad korisnici takve infrastrukture, a i sami znamo da postoji određena pravila u federacijama, krovnim, nogometnim, vaterpolo, gimnastičkim i moramo se onda i u tom projektnom zadatku uklopiti u te gabarite da ne napravimo nekakve takve infrastrukturne pogreške i zapravo da onda ta sportski objekat ne koristi sutra za natjecanje niti mlađih niti starijih selekcija. Ali je vrlo važno, isto tako u apsolutnom kontaktu sa terenom, imamo problem, odnosno za sad kad postaviš pitanje, je li na nacionalnoj razini taj financijsko-infrastrukturni put dobro trasiran, oni će kazati sportaši da neke stvari vidimo da idu u tom pravcu. Kad se spustimo na županijsku i lokalnu razinu, tu nastaju problemi u razumijevanju. Tu mora biti sinergija, o tome smo i pričali. I kad se rade i naravno ministarstvo. Zato sam ja rekao, kad govorimo o sportu, to mora biti sinergija i ostalih resora, ministarstva,
obrazovanja, zdravstva, financija, sve to mora biti sinergija kad se razgovara o sportu. Jer ako mi sad govorimo o sportskoj infrastrukturi, onda sportska infrastruktura može biti, ako ćemo imati nekakav racionalni pristup na lokalnoj razini, to može biti kvalitetno izgrađena školska dvorana. I ona je zapravo jedan vid sportske infrastrukture koje se može koristiti, naravno u razvojnim gabaritima, ne trebaju tamo malim sredinama, da govorim, gledališta, mogu biti teleskopke, ali je bitno je da ta dvorana može biti onda i za natjecateljski sport, da može za školski sport, može biti za rekreaciju i tako zapravo tim jednim pristupom gdje centralna država to zapravo usklađuje i sinhronizira sa lokalnom i regionalnom zavistom, mi dolazimo do zapravo jedne kvalitetne zdrave mreže sportskih objekata i to je jedan ogroman iskorak koji bi bio ne samo da sutra održimo taj sportski rezultat, nego takvim pristupom ćemo stvarno privoliti djecu da se počne baviti tjelesnom aktivnosti i to je nama svima cilj da nas se djeca uključuju u tjelesnu aktivnost, a onda pomalo i u sport. I o tome smo razgovarali svih ovih tjedana, nevjerojatno puno kontakata smo imali i došli smo do jednog generalnog zaključka da stvarno smo jedna troma, tusta nacija, koliko god mi mislili da smo sportska nacija, možda je baš Pero Bukić kazao, mi volimo pobjednike. Istina je, činjenica je da nam djeca sve manje treniraju, sve nas je manje, a kad govorimo o toj infrastrukturi, pada mi na pamet dvorana u Sinju, košarkaško, rukometna, odbojkaška, koja kad ne daj Bože rukometašicu gurneš malo body checkom, već je nakon 1,10 m zid, dakle, a utukli su se veliki novci. Dakle, da je tamo neko došao stručnjak i kazao za rukomet ti treba toliko, za odbojku ti treba ovoliko, šta je bi bio 1 milion više ili manje, ali da onda imaš... Imamo primjer jednog hrvatskog grada, Osijeka, koji recimo nema plivalište. Zatvoreno plivalište ima malo koje nažalost ne zadovoljava niti plivačke niti vaterpolo dimenzije. Evo, to je samo jedan primjer. Da. Ima li Tomo, ovako pred kraj, volje, osjećaš li volju političke, jer bez politike, sinergije s politikom nema u Hrvatskoj rješenja. Ima li stručnog znanja u Hrvatskoj da se tako nešto sad, nešto se pokrenulo, sad taj stručno znanje mora biti taj okidač koji će biti poticatelj izvršne vlasti. I je li ima novca u Hrvatskoj? Zdravko Marić, bivši ministar, rekao da ima novca. Pa novaca po meni ima i ja smatram i uvijek ću se za to zalagati da moramo stvoriti zajedništvo i to je po meni, ja dolazim iz timskog sporta i živio sam u slačioni sa momcima, stvarali smo sve zajedno i to sam spomenuo na ovoj konferenciji gdje su bili ljudi iz različitih resora i financija i prava i kineziolozi i međutim sukus pameti, znači i pravne i financijske i sportske i kad imamo svi jedan jedinstveni cilj stvarno da napravimo jedan iskorak i da sa tom snagom zajedništva stvarno urazumimo ljude iz političke elite, da se to radi stvarno jedna vrhunska stvar, da tu nemaju nikakvih političkog dodvoravanja, nekako jedno stvarno činjenično stanje koje moramo pomaknuti, koje nam je ovako danas i da idemo prema ovome čemu smo govorili, da napravimo stvarno sve da ta Hrvatska sutra ne u samo taj sportski rezultat koji je takav, pitanje koliko će biti održiv, da jednostavno bude i zdrava nacija u pristupu i djece, a tu vam je priča i vezana i uz kurikularnu reformu, da li ćemo im imati, da ne uzimo temu, da li ćemo imati 2 sata tjelesnog odgoja, 3, to je zapravo, to je pitanje zajedništva. Pa ćeš imati prostora za treninge. To je ta nekakva suradnja, resorna suradnja, kad se govara o sportu, onda tu mora biti obrazovanje i kultura i sport i mislim sve mora biti uključeno, jer nama su jako bitni, ja to tako gledam kao čovjek sa iskustvom, u ovoj fazi jako su nam biti roditelji, da roditelji budu ti koji će stvarno vidjeti da su stvoreni fantastični uvjeti, da im se djeca uključuju u sport i da taj sport nosi benefite nevjerovatne. I nešto što ćemo odmah sad kazati u nastavku emisije na temu ovo što je rekao gospodin Paškvali, naš legendarni olimpijac, da se stvore uvjeti da djeca ne idu, jer sljedeća tema nam je košarka, odnosno odlazak mladih sve više
na koleđ, konkretno košarku, i sad taj koleđ više nije samo studiranje, smještaj i hrana, nego i dobra lovica. Ne smijemo to dozvoliti da nam se erozira mladost, jer kad odu u Ameriku, oni će zaraditi, dobro će proći, pitanje je, ali hoćemo li dobiti i jesmo li izgubili kvalitetnog potencijalnog sportaša. Tomo, hvala ti lijepa što si nam došao zbog vaterpola, našoj vaterpolskoj reprezentaciji, želimo puno sreće na svjetskoj smotri, malo smo naravno zbog prirode tvoga posla dotaknuli neke druge sfere i hvala ti što si zatvorio 19. sezonu. Evo, hvala lijepo vama na pozivu i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Zaslužili ste. Hvala puno, mi idemo dalje, rekli smo tema, ja bih rekao, sveučilišna košarka i budućnost hrvatskog sporta, kako nam veliki uzimaju, ne samo nama, nego i cijeloj Europi, i tu ćemo imati velike probleme ako se ne odhrvemo. Recimo samo da Barcelona i Real u košarci ove mlađe kategorije, pitanje je li već imaju. Idemo dalje. Zagreb i Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao spina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaši, ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti, preljepe hostese, sport nedeljom stiže na svjetske adrese. I Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki i mali, pravi šampioni. Svi su oni Anti, dragi gosti bili, najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, sport nedeljom je stvorio Ante Breko! Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. Gogs Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. Gogs HR. Svježina, kvaliteta, cijena, domaći proizvodi. Samo za vas u supermarketima KTC. Svježe meso svaki dan. KTC. Broj 1 u svježem mesu. Potvrdili kupci. Potpuno nova Kona. Levan Limited. Skelin Mont iz Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i ugradnji PVC i alu stolarije, kao i staklarskih proizvoda. Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelin Mont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelin Mont. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Ako ste se odlučili za nove trendove, svoje povjerenje dajte tvrtki Jerkić Bazeni. Zastupnici su vrhunskih francuskih proizvođača bazena Dejayo. Jerkić Bazeni nude kompletnu uslugu od izrade idejnog rješenja, izgradnje bazena do održavanja poštujući želje klijenata. Dejayo bazeni ne trebaju cjevovode niti strojarnicu, a karakterizira ih jednostavna i brza montaža. Bazeni više nisu luksuz, oni su postali neizostavan sadržaj. Ukusna, mirisna i sočna. Domaća rajčica iz vlastitog uzgoja. Uz korištenje biološke zaštite. Garancija za zdravo i kvalitetno povrće. Naše je domaće. KTC. Dragi sportski prijatelji, dobrodošli u emisiju Sport nedjeljom. Često govorimo o košarci. Imamo dva sjajna gosta na jednu temu koja je vrlo interesantna jer se često spominjala, pogotovo od ljudi koji su vezani u samom, ja bih rekao, i Košarkaškom savezu, a i u našim reprezentativnim selekcijama, kad bi govorili o problematikama rezultatskim, prije svega ispadanju svih naših mlađih dobnih kategorija u selekcijama košarkaškim, u B divizije i tako dalje, onda se često spominjala priča, i koja jest,
da gotovo, mislim da je čak i predsjednik Nikola Rukavina rekao, gotovo 60-ak igračica i igrača hrvatskih, možda i najpotentnijih košarkašica nalazi se u Americi na koleđu, na raznim stipendijama i raznim sveučilištima. Iznimna mi je čast predstaviti dva sjajna gosta, uvijek drago viđeno lice, Željko Pavičević, uspješni košarkaški trener, i Filip Stanić, prvi put u emisiji, glavni koordinator za Hrvatsku kada je College Star agencija u pitanju. Gospodo, hvala lijepa na dolasku u emisiju. Hvala vam. Ovo je tema koja je vrlo interesantna i koja stvarno zaslužuje posebnu pažnju. I onda, iako uvijek pristojno krenuti od gospodina Pavičevića, ali zašto smo zvali Filipa Stanića? Je li istina, dakle, da zaista Hrvatska posjeduje, ja bih rekao, fond kvalitetnih, sposobnih košarkaša i košarkašica, kad govorimo sad o tom sportu, u Americi, a nemamo ih ovdje? I kako smo ih na neki način izgubili? Pa mislim da je istina. Nismo izgubili igrača preko noći ili igračice. Jednostavno tamo su dobili bolje uvjete, imaju uvjete za trening, sve je posloženo od škole do, znači, učenja, ispita, do utakmica, do prehrane. Imaju, ajmo reći, izloženost puno veću, i sad po ovom novom procesu koji se zove Nil Deal dobivaju uz, znači, stipendije na fakultetu i diplomu, dobiju i novce, što je jako, jako bitna stavka. Mi pričamo o ciframa, neću sad ni pričati o 1, 2 milijuna, to je za baš ove neke ekstremne, ekstra dobre, ali mogu reći za neke naše mlađe reprezentativce koji mogu dobiti, naše bolje igrače u ovim prvim ligama, Premier ligi i tako, koji mogu dobiti od 250, 300, 400 do 500 tisuća dolara za jednu sezonu, ili recimo za neke naše reprezentativke 100, 120 do 150 tisuća dolara godišnje. Treba biti realan. Kad će one, recimo, zaraditi to kroz njihovu karijeru, znamo svi koliko je praćena ženska košarka i koliko je potplaćena zapravo. A i što se tiče muške košarke, nisu to više neki iznosi da sa jednim ugovorom vi praktički možete riješiti egzistenciju. Opet ne govorim za ove NBA, Euroliga, baš vrh vrhova, govorim za ove mlađe igrače koji se još traže, i kao što smo i pričali ranije, kao što je gospodin Pavličević rekao, dok oni prođu selekciju juniora, pa dođu tek u seniore, pa će možda biti za par godina u reprezentaciji, pa strpi se malo, pa dobiju 5 minuta, 10 minuta, njima ipak treba par godina dok ne bi došli do nekog malo boljeg ugovora. Ovo sve po meni, usudio bi se reći, životarenje, jer ako si profesionalni sportaš koji treba se odricat, koji ne može ništa drugo raditi, koji trenira 2 puta dnevno, koji putuje svako 2-3 dana na utakmice, onda bi trebao po meni biti sposoban i živjeti od tog sporta, posla, to je posao njima, ajmo to tako reći. I onda što je Amerika napravila, mogu reći perfektno, uspjela je to sve uskladiti. I školu gdje će dobiti odlično školovanje, diplome koje se vrijednuju, dobit će, znači, odlične uvjete za trening, mogu otići na trening kad hoće na svoju ruku teretana, sve im je dostupno praktički od 0 do 24, znači nema izlika, nisam mogao ići na trening, nisam mogao ovo, nisam mogao tamo, zapravo sve daju i naprave sve podrede tome da uspiješ. Ako se želiš, ako se trudiš i ako želiš uspjeti, oni će ti dati sve. Meni je drago da je Filip ovdje, da je objasnio ovu situaciju koja je nastala od prošle godine, od tako prošle. Gledajte, prije 5-6 godina, ja sam zaboravio, američki NBA trener koji je bio u Panathinaikosu poslije je bio kažnjen u NBA-u zato što je jednom igraču, ne znam, dobio neki minimalni novac ili neke poklone, on je bio crna ovca, isključen je sa kompletnog sveučilišnog sporta, tako, to govorim prije 5-6 godina, ne prije 50 godina. Sad, od prošle godine kad se počeo plaćati, znači, imaju tu dvije stvari, gledajte. Prije su igrači išli na jedan svoj rizik, što je išao Filip, znači on je vrlo jednostavno rekao, bili su mu zadovoljeni primarni motivi, škola, smještaj, hrana. Iđe parac od kuće ili nešto radi, kao što svi rade studenti, i to je to. Međutim, statistika, a ja govorim na 20 godina, nema puno igrača naših koji su otišli na američke koleđe, koji su se natrag vratili kao bolji igrači, odnosno naši igrači koji su ostali u Hrvatskoj, ne govorim u bivšoj Jugoslaviji. Zato što je sistem
europskog sporta klubskog je kvalitetniji što se tiče čistog razvoja igrača. Znači ima veliki broj utakmica, razna takmičenja, međunarodna, domaća i tako dalje. I onda su tu imali oni na svoj način neki motiv i neku perspektivu u redu. Ne idemo u Ameriku na koleđ, jel tako, ili na univerzitet, nego idemo ovdje pa ću pokušati kroz karijeru napraviti neki, ajmo reći, novac. Karijera na kraju krajeva uspije kroz novac. Međutim, sad u ovoj situaciji to se bitno promijenilo. Znači, igrač 4 godine studirajući u Americi sa nekim sumama, kao što je sad malo prije Filip rekao, koji su za većinu europskih ekipa nedohvatljive. I u pola od toga nedohvatljive, on za 4 godine studira, završi neki fakultet, bolji, lošiji, skupi milion i nešto, je to milion nešto dolara, vrati se u Hrvatsku i on nastavlja svoj život potpuno kompletno. S diplomom u džepu, sa statusom poslovnim u svijetu i tako dalje. Slobodno se uključuju, ne mora pozivati. I onda gledaj, i onda šta se tu dešava? Dešava se to da to evropski sport, ne govorim Hrvatska, nismo mi sad tu izolirani, ja govorim. Evropski sport će biti devastiran u prvom redu u košarci. Nijedan drugi sport nema NBA. Znači, nogomet nema neki NBA nad sport koji bi stavio. Znači, mi, nažalost, to imamo i NBA liga i, znači, sad fakulteti, sveučilišta gutaju sve te moguće igrače i to su Amerika, ogromna zemlja, puno sveučilišta, znači oni to mogu bez problema povući najbolje evropske igrače sa vrlo visokim tim sumama. To je totalna devastacija. Iza toga stoji, mislim, odbojka, a onda tek eventualno pomalo drugi sportovi koji nisu Amerikanci. Tipa plivanje, tipa neke zanimljive. Prema tome, Real i Barcelona su vrlo jednostavno rekli da više vjerojatno neće financirati mlade kategorije. Znači, to je još jedan pad dole. Mi opće u Hrvatskoj moramo razmišljati na koji način funkcionirati i staviti reprezentaciju u funkciju toga da će igrači nam se vraćati sa 22 do 24 godine, kako će ko završiti, jel tako? I da onda mogu biti korisni reprezentaciji. Jer ovo sad i malo igrač koji izleti van i kad mu stavite vi ovakvu ponudu pod nos, da kažem, pa niko ne može njemu ništa reći. Filipe, otprilike ajmo opet ponoviti. Ja sam sada košarkaš od 17 godina, 18 godina i u nekim našim okvirima hrvatskim sam prepoznat kao takav. Dobijem ponudu nekog koleđa, recimo North Carolina. Znači, perspektivni košarkaš koji je recimo sazrio i može odgovoriti snagom i visinom, težinom, ima te neke gabarite, znamo im savjetovati srednju školu. Zašto? Onda ih je još lakše gurnut kasnije da dobiju što veće sume, naravno, jer to je sve biznis i svima je u interesu da su što veći novci u igri i nama koji radimo kao agencija, koji radimo s njima, to je nama isto jedna reklama kad se pročuje da smo nekog igrača poslali i opet nije isto jesi nekog poslao za 100, za 150, za 500 tisuća i to kad se pročuje onda i sami će igrači se već početi javljati i prepoznaće to. U pitanju su velike sume, pogotovo ako Zašto su se odlučili američke sveučilišta na takva? Pa po meni što je bila najveća glupost do sada, NCAA se uvijek pozivao na neku, ajmo reći, oni su to govorili amaterizam, a vrtili su milijone, milijarde. I znalo se događa da neki američki nogomet, dečki osvoje prvenstvo, prodaju svoj dres, prodaju onaj zlatni prsten što dobili su, ne znam, $20,000, $50,000, bez veze, kažem cifru. Oni su suspendirani, oni su dobili novce od toga, ovo je amaterizam, oni to ne smiju i počelo su se sve više ljudi buniti, jer nije opet ni fair prema njima ako oni dovode tu publiku. Sve se vrti oko njih, jer ajmo biti realni, NCAA i sve te utakmice i ljudi šta prate, ne prate zbog nas trojice tu u studiju, prate zbog igrača koji igraju na terenu i to je sve, ajmo reći, biznis i show, show biznis, evo, i to je to. I onda kad se vrte takve sume, onda su se oni počeli buniti da zašto ne bi igrači počeli dobivati dio tog kolača. Sad imamo tu znači situaciju gdje možemo igrača, evo recimo odeš na prvu godinu fakulteta, dobiješ $150,000-200,000 za početak. Ako imaš prosjek neki 12, 13 koševa, 15 koševa, 6, 7 skokova, jednu blokadu, 1, 2 asista, nije to sad nikakva statistika da moraš biti Michael Jordan. Mi već možemo nakon toga za drugu godinu gledati sume od $500, 600, $700,000.
je li oni ostaju u nekakvom, ja bih rekao, kampusu ili sa tim novcima mogu negdje otići? Ostaju u kampusu, Da. unutar škole, ostaju sve, ali škola onda plaća njima, odnosno prije je bilo drugačije, sad od jeseni kreće, škole direktno će moći plaćati. Znači sve škole tamo imaju i neke sve sponzore, direktno će škola moći plaćati za njegov, kako oni kažu, lik i djelo. Oni koriste, znači, moju sliku kao igrača, prodaju se moji dresovi s mojim prezimenom, ja sam tamo u školi i oni su procijenili da ja njima vrijedim $500,000 godišnje, oni meni to uplaćuju, da li u ratama, da li ovako, da li onako, to je sve dogovor sa školama, uglavnom zna to biti na nekoj, ajmo reći, mjesečnoj razini, pa više rata se isplati i to se i taj cijeli dogovor se ispoštuje kroz tu jednu godinu. I naravno onda s druge godine zovu drugi fakulteti, sad se može i prebacivati sa fakultet na fakultet bez puno problema kao što je bilo prije, da se mora i maltene ono red shirt i odmarati ovako i onako, sad imaju to prebacivanje puno lakše i nova škola može ponuditi još veće iznose za sljedeću godinu. I to je sad ona činjenica gdje su oni sad sve to podredili tome da se što više novaca zapravo, da mogu igrači što više novaca izvući, da ostanu što duže kod njih na fakultetu. Znači, jednostavno ne možeš se boriti. Nema tu, pa gledaj, mislim ovo što Filip kaže, ima jedna tu stvar koju treba uzeti. Gledajte, treneri koji rade na sveučilištima ili koleđima, ja mislim da minimalna njima plaća od 800,000 do 5 miliona. I oni to čitavo vrijeme dobivaju, igrači su bili apsolutni amateri. Znači tu je već bio jedan apsurd, jer igrač vidi, gledaj, čovjek radi sa mnom, dobije ne znam koliko stotina tisuća mjesečno, ja sam došao studirati, to ću profitirati, ali sad je ovo situacija koja je zapravo nekako fair prema tim igračima koji isto rade jedan posao. Gledajte, te utakmice su pune, ovi veliki derbi po 50-60 hiljada, ove koji imaju dvorane, znači to nije igra. E sad, kako se Europa može? Nikako, vrlo jednostavno nikako. Mi te sume klubovi i ostali ne mogu ponuditi. Znači to će biti jedna, što sam rekao i prije, devastacija europskog sporta u ta dva segmenta, košarka i odbojka u prvom redu, i to se treba na neki način preoblikovati vezano isključivo uz reprezentacije i danas sutra klubove. Uzmite da taj igrač, što je rekao Filip, nakon 4 godine ima milion i nešto keširano na računu. I sad on dođe u neki naš domaći klub ili klub u Europi. On ako nema onaj pravi sportski motiv, znači onaj sportaši, većina njih ima onaj sportski motiv, novac, on tek poslije razmišlja šta će biti. Onda će on eventualno nastaviti igrati u košarku i gurati svoju karijeru. Ako međuvremenu ne dobije poslovnu ponudu takva da će mu biti jednostavnije raditi u struci. Onda će mu biti sve do igrače iz čiste rekreacije. Znači tu smo došli do jedne situacije koja će direktno utjecati na reprezentaciju, ali će indirektno isto utjecati na ove većinu evropskih ekipa, izuzevši sad Eurokupovna Soleba, koji imaju sume koje u krajnjem slučaju su smiješne u odnosu na ove što daju igračima, odnosno ne igračima, nego potencijalnim igračima. I to je nešto što niko više u Europi ne može prijeći. Kako doskočiti tome? Ovako, prvo ću samo se nadovezati na ovo što smo pričali za ovaj Nil Deal i ove novce. Uglavnom se radi o američkom nogometu i košarci. Tako da još ove druge sportove nisu toliko dotaknuli. Ok, znači oni najbolji gimnastičari, dogodi se tu i tamo jedan od, to su u Americi i to njih prate na Instagramu 5 miliona ljudi. Za sad još nije odbojka, nije tenis i to su sve neki mali novci, nije još toliko. Ali kako je krenulo, vjerojatno će se i preseliti na druge sportove, odnosno kad budu u Americi popularni. Ako će danas sutra biti nogomet popularan, poći će se i tamo plaćati. Odbojka je njima zanimljiva, pogotovo ženska. Tu svakako imamo jako puno upita, znači ženska odbojka, tenis, sad normalno sve više i košarka, jer kad pričamo, košarka je vrlo specifična. S jedne strane imate ove, mogu reći, vrhunske, dobre, izvrsne, pričamo o reprezentaciji, tako taj neki level, a s druge strane imamo dečke, većinu ovi koji su prosječni. Druga juniorska liga, nisu ni kod nas, ajmo reći, neki preveliki talenti. Ma ne igraju ni za ništa. Treniraju samo 3-4 puta tjedno, oni znaju da neće biti ništa od njihove košarke, ali recimo di mi ulazimo u tu priču, mi im uspijemo srediti recimo stipendiju. Ako je fakultet košta godina
$50,000, mi uspijemo spustiti tu godinu na $15,000. Neko si opet to može priuštiti. Mi otvoreno, naravno, pričamo sa roditeljima o njihovim željama i o nekim mogućnostima. Znači, da budemo jasni. U tom samom postupku, to jest procesu traženja stipendija, taj cijeli proces i recimo uloga vas, konkretno agencije za koju radiš, vi pretpostavljam surađujete sa jednim dijelom koleđa ili sa svim koleđima ili sa jednim dijelom? Mi imamo naše suradnike gore, pričamo sa velikim brojem koleđa i srednjih škola. I to je bitno nam je znači u kontaktu po cijeloj Americi. Bravo, I sad ovako, oni najbolji naravno dobivaju, jer smo dobro shvatili, ti si to procijenio ili pretpostavljam da je taj igrač ili igračica za koleđ taj i taj i zaista oni vrijede, oni imaju punu stipendiju, je li tako? Imaju punu stipendiju, tako. Oni koji su imaju upitnike, rekao bi malo upitnika, oni mogu naravno uz neku nadoplatu, recimo praktički 15-20% platiti, a i u tom 30% platiti, ostalo i dalje koleđ stipendira. Ostalo koleđ plaća, to se sve plaća na račun koleđa, ništa se ne plaća s nama i onda su sve te stavke navedene. 5.000 je za hranu godišnje, 7.000 je za smještaj i 2.000 je za knjige, za administraciju, to je vezano uz školu. I oni točno dobiju cjenik i nema sad kao nekih dogovora, joj pa danas je 15, pa je sutra 17, pa se to mijenja. To je ta cijena, oni dobiju taj papir i kad idu u ambasadu za onaj I-20, taj I-20, šta mi kažemo I-20, to je ta studentska viza i to im je taj papir, ajmo reći kao garantno pismo da oni to mogu dobiti kao studenti da odu, sve je tamo lijepo navedeno i oni točno znaju u svakom trenutku koliko moraju platiti. Što se tiče obaveza prema fakultetu. Oni još tu imaju svoju obavezu, znači platiti avionsku kartu, povratnu. Mi im kažemo otprilike kad trebaju biti, oni mogu uvijek to i škole im dopuštaju, ne mora se biti 17.8. u podne tamo, nego daju od 15. do 28. bi bilo dobro da dođe učenik, a zadnji tjedan škole, zadnji dan škole recimo 8.5. i može napustiti kampus između 8. i 12.5. i onda si oni tako gledaju već povratne karte i sve to unaprijed. Postoji i one opcije summer schoola da se ostane preko ljeta, ali to je uglavnom za one baš kojima treba. Mi, što želim reći, mi uglavnom njima savjetujemo prema njihovim potrebama. Jer ako imate nekog igrača koji je recimo neki prosjek, tu što smo rekli ovako, i on želi završiti, mi nećemo ni forsirati neku srednju školu ili predkoleđ školu, jer mi već znamo da su jako male šanse ili nikakve da će dobiti punu stipendiju. Onda odmah savjetujemo kreni lijepo na prvu godinu, nađemo par ponuda, oni stupe u kontakt sa trenerima, sa školom, vide sve roditelji i djeca, sve ispitaju i prvo nas, ispitaju onda i trenere tamo s te strane, šta ih sve zanima u školi, kakav je kampus, di se igra, di se spava, zapravo sve dobiju od škole kroz mailove i bitno je za naglasiti za proces, treba se prevesti svjedodžbe iz srednje škole, na engleski ovjeriti i treba imati neki video highlight, ako je znači košarka u pitanju ili neki momčarski sport, jasno, malo da ih vide, ili ako je recimo atletika, plivanje, tenis, onda neki samo link sa rezultatima da oni mogu procijeniti. Kako roditelji sad jasno je da mogu procijeniti otprilike o kome se i o čemu se radi. Roditelji, kako igrači stupe u kontakt sa sveučilištima? Mi im tražimo ta sveučilišta. A kako vama, gdje vas kontaktiraju? Mi ih kontaktiramo sveučilišta putem maila. I mi onda pričamo, imamo ovog i onog igrača. Kako potencijalni student iz Osijeka može doći do, rekao sam sada, Michigana, bumbam na pamet, preko tvoje agencije. Kako? A tebe ne poznaje ili vas? Znači, javi se nama, mora se znači nama javiti, krenemo znači kroz, da li je to mail, da li je to poziv, sve više je na preporuku.
Sve više ljudi dolazi na preporuku, jave se nama, ja im kažem evo ovo što sam ispričao. Znači, svjedodžbe prevesti na engleski, ako je 4. razred, znači prva 3 razreda, neki video ili neki link sa rezultatima i onda to mi dalje samo šibamo, šaljemo u Ameriku na sveučilišta ili srednje škole, ovisno šta želi učenik. I mi im znamo dati i više opcija, da li je to junior college kao dvogodišnja škola, da li je to NAA, da li je to divizija 2, divizija 3 koja nema pune stipendije, ali se može jedan dio i financirati uz ocjene. Zapravo iscrpimo cijelo to tržište da damo njima prihvatljivu ponudu. Jer na kraju dana i nama je u interesu da nešto bude prihvatljivo za njih. Ja samo ponavljam jednu stvar. Statistički, znači igrači prije koji su otišli u Ameriku, nijedan se nije vratio kao bolji igrači koji je upao poslije u reprezentaciju napravili deluxe karijeru. Međutim, ovdje je pitanje sportske karijere, koja je malo u drugom planu, velikih novaca i završetka fakulteta. Znači, to 3 stvari koji svaki normalan čovjek će prihvatiti. Ali ne smijemo izgubiti te ljude, te sportaše. Mislim, mi moramo početi razmišljati od 22. godini nadalje, kad će oni završiti karijeru. Jer kaže Davor Filipović na tom panelu koji smo imali i družili smo s njim, kaže moramo više sveučilišni sport kao Amerika. Di kad ovo čuješ? Ne možeš, brate, ne možeš. Pa znam, moraš sveučilišnom sportu dati prostora, naravno, ali ovo su... Mi moramo, po ovome, što meni kao laiku, mi moramo imati ljude koji su skaute, tete čuvalice, koji će znati da određenim lokacijama postoje u pojedinom sportu dobri igrači i pratiti, biti u kontaktu sa trenerima i naravno u prigodnim situacijama kad nema škole da dođe na koje okupljanje za reprezentaciju da osjeti taj dres pa se unadi da će doći do to je pitanje, da se uspije, evo tu je Filip koji se time bavi, ne? Da se uspije da oni eventualno, ali to je teško, jer Amerika ima poseban sustav normalnog školovanja koji nije kompatibilan sa evropskim. Da mi sad uzmemo, 10 takvih igrača i stvorimo juniorsku reprezentaciju koja će trenirati 7 dana da bi imala neko takmičenje. To je isto utopija, znači to ne ide. Znači mi moramo sad imati sreću da eventualno u tim dobrim kontaktima sa tim igračima da se pokuša oformiti neka selekcija u ovim mlađim kategorijama, govorim. A ono što smo rekli, što je ključ svega, da li igrač na kraju krajeva ima taj sportski jaki motiv. Jasno. Ako on ima sportski jaki motiv, onda on od 2. do 35. godine će on odraditi svoju sportsku karijeru. I taj sportski druh koji je to je ključ. Ambiciju sportsku. Za kraj, Filip Stanić, glavni koordinator za Hrvatsku College Star agencije. Što je sa turnirom, ti rekao si, molim te, pitaj me to, za Sjeverna Karolina, 36. 14.7. Izvjesni turnir, o čemu se zapravo radi, zašto je to važno naglasiti? To sam zapravo htio svakako spomenuti, to je ovaj AAU turnir, vi sigurno znate, znači AAU oni u Americi organiziraju, to zna biti po nekoliko dana trajat, skupe se, to su kao klubovi neki, ajmo to tako reći, evo to je nešto klubsko, to su više kao neki njihovi, ajmo, sponzori, nevezano za škole, oni se samo skupe, igraju 5 dana 10 utakmica, 2-3 utakmice, to se samo igra, ima ih recimo 12-15 u ekipi, stalno se mijenja i normalno da se niko ne povrijedi. Ima još uvijek, bitno je naglasiti, ima još uvijek mjesta, još 2-3 mjesta su ostala slobodna. Ide se gore 2 tjedna. Mogu svakako, znači za košarku, ovo pričam, ovo je samo za košarku, taj AAU turnir, kogod se tamo pokaže na tome u Sjevernoj Karolini, može dobiti odmah punu stipendiju. Da li za srednju školu, tu imamo dečke praktički od 14, 15, 16, ajmo reći 15, 16, 17 do 18 godina. Da li za srednje škole, da li za fakultete. Odmah tamo na licu mjesta vidit će ih dosta trenera gleda. I taj AAU je... Titka učilišta Duke, North Carolina, Davidson. Oni će ići na, znači ići na Duke, na North Carolina, na Davidson. Svi znamo o tim sveučilištima, kogod malo nisam prati bio, čuo sam. Košarku, zna povijest. Iće malo vidjeti cijeli taj život, da vide kako izgleda i kampus, kako izgledaju dvorane, kako izgledaju, znači, cijela ta priča Amerike, da dožive tu Ameriku. Mogu čak i s roditeljima ići, bit će nekih igrača gdje će i roditelji putovati mimo njih, normalno neće biti na kampusu s djecom, ali će negdje u blizini pa će malo pratiti utakmice. I taj AAU je bitan naglasiti, to bude po 50-100 trenera. 150, nebitno, se skupi u dvorani, oni znaju zašto su došli, to se 2-3 sata, igra se utakmica za utakmicom, evo, imat će svako
priliku odigrati 10 do 12 utakmica minimalno za ta 2 tjedna. I to će se samo igrati utakmica za utakmicu da im se pokaže. I još jedna stvar na kraju za naglasiti što nudimo kao agencija, što mislim da niko nema ni od jedne agencije, tura za roditelje. Imamo turu za roditelje da mogu otići u Ameriku vidjeti neke srednje škole, da posjete srednje škole gdje bi im djeca mogla ići. To smo stavili na jedan level više, da mi dogovorimo tamo da dođu roditelji sa djecom, da vide di će djeca spavat, di će biti preko dana u školi, da vide učionice, da vide di će se i kako će se hraniti kad dođu na kampus, da pojedu ručak u sklopu te kantine i tako. I stvarno smo napravili jednu tu cijelu priču i oko ovog EU-a i oko ove ture s roditeljima na jedan veći level, i za tenis ima potencijala za zimski turnir na Floridi. Kad je svugdje zima, odvedemo i na Floridu gdje je lijepo vrijeme, eto, i to je jedna cijela ta priča. Da ne izgubimo srž zašto smo razgovarali, stanimo, jer je ovo jako puno informacija. Filip Stanić sigurno neće posljednji put biti u emisiji. Kako bi ti Bože dragi, predsjednik Amerike, Trump. Gospodin Donald Trump bi ovako došao prema tebi. Good job, boy, good job, good job. Make America great again. Pa ti si, ako te jedna osoba u Americi ključna vidiš kako si ispromovirao u priču, pa imaju da ti tamo na Miamiju ili na Floridi ili LA-u u Santa Monica naprave bar jednu lijepu vikendicu. Informacije iz prve ruke si nam dao, hvala ti. Puno kroz emisiju Sport nedjeljom, ovo je malo bilo šala, naravno, smo imali upita od roditelja, jer često smo na terenu i čujemo ideje. Razmišljam da bili dijete, hoće li mi ići, ja ne bi, ali moram gledati interes djeteta. Evo, poštovani gledatelji, to je Sport nedjeljom. Kad dobijemo kvalitetnu osobu koja vam može isprezentirati u stvari taj neki hodogram i ono što vas sve može očekivati, dovedemo u emisiju poput Filipa Stanića. Puno je pomogao i Željko Pavićević koji je dao jednu svoju observaciju gdje postoje potencijalne zamke, ali u kojih nominalno govorimo o karijerama, ali nominalno nema, jer se ovdje radi o ozbiljnim pričama. Ja sam slušajući Filipa i ovo gledajući, mislim, to je jedna tektonska promjena. To ljudi još ne shvaćaju šta znači za evropski sport. Moram reći da sam sretan da sam ovim godinama, jer evropski sport se urušava po svim segmentima. To nema nikakve dileme. Hvala lijepa, gospodo. Hvala vam. Idemo dalje. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. Gogs Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. Gogs HR. Plemenit, prodaja zlata i srebra. Doživite pravu čaroliju okusa u srcu Zagreba. Restoran Trnjanka, vaša oaza domaće kuhinje i izvrsne usluge od 1960. godine. Restoran Trnjanka. 30 godina tradicije i brojni iznimni projekti iza nas govore sve. Beton Lučko. Gradimo s vama i za vas. Svježina, kvaliteta, cijena, domaći proizvodi. Samo za vas u supermarketima KTC. Svježe meso svaki dan. KTC. Broj 1 u svježem mesu. Potvrdili kupci. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Rebuy Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. Kako nam programska sezona polako, ali sigurno ide svome kraju, 19. sezona Sporta nedjeljom,
uvijek volimo naglasiti i naglašavat ćemo dok god radimo posao da skoro 85% tog vremena u ovih 19 godina sport nedjeljom ide ruku pod ruku sa Hrvatskim paraolimpijskim odborom i nekako tradicionalno, iako se srećemo kroz razna sportska događanja, na pola kalendarske i na kraj kalendarske godine volimo podvući crtu sa čelnim čovjekom Hrvatskog paraolimpijskog odbora Ratkom Kovačićem, da vidimo što se dobro napravilo u 6 mjeseci, što se planira napraviti u sljedećih 6 mjeseci. Ratko, hvala lijepa na druženju, na vremenu koje ćeš odvojiti. Evo, prije ljetne stanke, malo da i mi odmorimo, iako vjerujem da parasport neće odmarati, čeka vas puno posla, ali je li sve pod kontrolom ovako za početak? Pa je, sve je pod kontrolom, aktivnosti idu, ono što smo i prije najavili, dakle planirane aktivnosti u ovoj godini i u budućim godinama, sve se razvija svojim tijekom, jasno uvijek ima poteškoća, ali ide sve u dobrom smjeru i ovaj naš projekt Europski socijalni fond plus jačanje sustava parasporta u Hrvatskoj, evo sada imamo 50 trenera. U prošloj emisiji smo vidjeli izvještaj sa tog festivala gdje ima puno novih mladih sportaša. Upravo taj događaj koji se zbio u Zagrebu, festival parasporta, dakle to je sve u sklopu projekta jačanje sustava parasporta u Republici Hrvatskoj, financirano iz Europskog socijalnog fonda ESF+. I ono što mi se jako svidjelo, dobra promocija u Zagrebu, zaista mislim da je bilo 9 ili 12, čini se 12 stanica. Dakle, radili smo na način da svi prođu svako 20-30 minuta naprave se rotacije. Rotacije, da svi prođu te Djeca, roditelji sjajno reagirali, to sam htio reći. Jesu, bilo je sjajnih reakcija, bilo je i među trenerima jako velikih iznenađenja kad vide da iz drugih sredina dolaze isto i talentirana djeca. Imamo ih jako puno. Jasno, sad sve ovisi o tome koliko će se posvetiti sportu i da ostanu u sportu, a ja vjerujem da će idući festival biti još masovniji. Jako je bilo bitno da na samom natjecanju vidjeli smo i trenericu, pobjednicu olimpijsku, paraolimpijsku u stolnom tenisu, Mirelu Šikoronju, Kristijan Vincetić, Anto Joskić. Sve su to imena zanimljiva, kako bi rekao, dobra razglednica, dobra ID card prema vani kada ti budući sportaši vide uspješne parasportaše, osvajače brojnih velikih natjecanja, a oni su krenuli upravo od takvih jednih, ja bih rekao, pokaznih susretnih sportskih događanja. Pa jesu, kao mladi isto su se na taj način nekako uključili u sport. Evo, Kristijana si spomenuo, on je trener u paraplivanju, Anto isto u tenisu i angažirani su kroz taj projekat. I to je vrlo bitno da ta djeca i ti novi sportaši vide i da se druže sa tim uspješnim našim sportašima. Oni su ambasadori, vaši najbolji. Da, i uspješnim trenerima kao Mirela. Tako je. Ratko, ovo nije paraolimpijska godina, kažem, dugo smo zajedno, ali su paraolimpijske igre pred vratima u ožujku iduće godine. Počinju zimske paraolimpijske igre u Milanu i Cortina d'Ampezzo. Mislim da mi je kolega Denis iz HPO-a rekao da su to da su zadnje igre upravo bile u Italiji, da, točno, 2006. godine. Da, u Torinu, da. U Torinu, da. Dakle, pa tako smo se negdje počeli družiti. Znači, zimske paraolimpijske igre. Zimske paraolimpijske igre, evo sad nakon dužeg vremena, po prvi puta, fokus i održavaju se u Europi. To su igre koje je, Milano, Cortina, igre regije. Biti će dosta velike razdaljine između natjecanja, na primjer alpskog skijanja, pa ovoga nordijskog, pa ovih dvoranskih sportova, tako da će biti vrlo izazovno i vrlo zahtjevno, na primjer otvaranje u Veroni, u areni. Oni su to tako lijepo zamislili, vidit ćemo kako će se to odvijati, ili kaže organizacijski će biti dosta zahtjevno. Mi očekujemo da ćemo tamo, evo već sad imamo 3 mjesta
potvrđena, dakle 3 mjesta, 2 u alpskom skijanju, dakle Dino Sokolović i Lucija Smetiško, u alpskim disciplinama i Bošnjak u para snowboardu. Još očekujemo 2 mjesta, jedno u alpskom skijanju, a jedno u paranordijskom skijanju, tako da očekujemo da ćemo imati 5 predstavnika, što je među najveća i brojka u biti koji do sad nastupa na zimskim paralimpijskim igrama. No u ovom sustavu, jačanja sustava parasporta, imamo sad novih mladih skijaša, tako da na idućim paralimpijskim zimskim očekujemo da će ih biti više. Lijepo za čut. Dakle, ovo su prve zimske paraolimpijske igre u Europi, rekli smo, nakon Pekinga, Južne Koreje, to Rusija, Vancouver, evo nas ponovno u Italiji. Ratko, sve ove velike događaje i ljetne i zimske paraolimpijske igre imali smo prilike kroz ili javljanja, ili komentare, ili izvještaje prilike vidjeti. Nekakva, po čemu misliš da bi se ova priča u Milanu, u Cortini d'Ampezzo trebala razlikovati te paraolimpijske zimske igre od prethodnih? Pa kažem... Što to Europa uvijek nudi ili ako uopće nudi u odnosu na svijet? Pa sigurno jednu neposrednost. Organizacijski je dosta zahtjevno, rekao sam kako će biti. U Europi sigurno će biti i bolje praćeno, više televizijski pokriveno, nema ove vremenske razlike. Dakle, za medije će biti jako to povoljno i organizacijski Talijani su uvijek dobri organizatori, kao sudionici, kao paralimpijski, to moramo sve plaćati i to, ali očekujem da ćemo ići sa jednom većom delegacijom tamo, da ljudi vide, da uče i da ćemo imati i odgovarajuće rezultate. Ok, malo smo na početku, najavili smo sada paraolimpijske igre i bit će prilike, naravno, i u novoj programskoj sezoni ćemo u Sportu nedjeljom o tome pričati kad dođe vrijeme. Govorili smo malo i o parasportu, odnosno jačanju sustava parasporta. Znaš, kada vidim na jednom mjestu takav broj djece, roditelja koji žele, ja nekako uvijek razgovarajući sa onim prekaljenim starim borcima, ja bih rekao, parasporta, evo pada mi na pamet Darko Kralj, znaš, treba mi to i to su bila neka druga vremena. Ja bih rekao puno skromnijih prohtjeva, a rezultati su bili briljantni. Naravno da se svijet mijenja, mijenjaju se i uvjeti u parasportu. Dolazimo uvijek do potrebe kad vidimo ovu sliku dole na Jarunu, ja kažem gdje će gdje će ova djeca trenirati, gdje će oni raditi, jer nije sve jedno para tekvandoašu ili para streličaru ili para strijelcu ili para nekakvom sportašu koji je u invalidskim kolicima. Infrastruktura. Uvijek se postavlja pitanje i uvjeta za treniranje sportaša kojima uvijek treba asistent otprilike biti blizu. Da, ne volim reći da je to bolna točka, ali je vrlo velike teškoće imamo baš u terminima i u ovim školama sportskima koje provode naši 50 trenera. Nemamo još uvijek adekvatne termine da se može to na dobar način organizirati, ali ljudi se snalaze i pokrivamo taj dio. Evo, kad kažemo infrastruktura, mi sada za nepunih mjesec dana trebamo imati Croatia Open u atletici, dakle tradicionalno što svake godine održavamo. U Hrvatskoj ne postoji stadion koji danas ima licencu. Nevjerojatno. Atletsku licencu. I sada se mučimo da vidimo kako ćemo to izvući. Natjecanje će sigurno biti, ali se trebaju rezultate i priznati za međunarodnu rang listu i tako, jer slijedi svjetsko prvenstvo i
u paraatletici, tako da tu sporo stvari napreduju. Jel? Idu, ali ne idu onom željenom dinamikom. Ne idu željenom dinamikom. Svi koji su uključeni u sport i kada razgovaraš uvijek naglašuju taj problem sa terminima, nema odgovarajućih, a to je najbitnije. Ne? Ako, na primjer, košarkaši imaju, ne znam, 2 ili 3 termina za trening, ne? Ali oni trebaju imati 5. Ne? To isto je u odbojci, isto je u stolnom tenisu i ovim sportovima, tako da tu stvarno su nam veliki izazovi. Ne znam, ali nekak se moramo primiti toga u idućem razdoblju da to sustavno rješavamo. Vi ste poznati u parasportu da se, ja bih rekao, lako prilagodljivi ljudi, tihi ljudi koji se prilagode, ali i sportovi osoba bez invaliditeta imaju identične probleme, govorimo o infrastrukturi, pa valjda nekako u zajedničkoj sinergiji ćete doći do rješenja, jer kažem, vi se lako prilagodite kad postoji barem krov nad glavom, ono što se kaže kolokvijalno. Da, pa je, takvu suradnju tražimo, potenciramo i tražimo da je otvorena dobrodušna suradnja kako bi našim sportašima osigurali adekvatne termine i prostore i uvjete za treninge. Pa mi smo sportska genijalna nacija, ali i volimo pobjednike, ali zaboravljamo da doći do pobjednika postoji 134 stepenice preduvjeta, da se dođe do olimpijskog parazlata u stolnom tenisu i tako dalje. I da se mazne Koreanka, pada mi na pamet sad. Svi se znamo slaviti kad je medalja i svi se... Rekao je dobro Pero Bukić u jednom trenutku, volimo pobjednike, ali ne znam koliko smo sportska nacija kad vidi infrastrukturu. Ali evo, spomenuo si Darka Kralja. Pa dobro, i on je... A dobro, sjetio sam se početaka. Njegovi, da. Bilo je tu, evo, nisam spomenuo, jedna od stvari koje trebamo rješavati i budemo u budućnosti je odgovarajuća nabava sportsko-ortopedskih pomagala. Zašto? Govorim to o Darku Kralju, kad je on preko Otosa došao do prave proteze, kako su rezultati? Tako je, išli su i rezultati. Koliko je puta pukla proteza? Ali s druge strane, evo sad gledamo ovako. Darko Kralj 2 paralimpijske medalje. Sada Deni Černi 2 paralimpijske medalje. U Grubišnom polju nisu se stvari pomakle. Pa to je nevjerojatno. Imali smo, dakle oni dalje se treniraju u onom svom prostoru. Tako je i snimio si. Početkom svibnja smo radili priču, pa kako ti ljudi, pa doslovno preslika, znaš, paradigma onoga filma Rocky, gdje kad se on s onim Rusom tuče, ima sve moguće resurse, a Rocky Balboa ide u šumu i diže umjesto utega, diže debla i tako dalje. Ok. Da. Krajem ljeta, odnosno jesen, donosi 2 velika natjecanja, svjetsko prvenstvo u paraatletici u New Delhiju, rujan-listopad, i paraplivanju u Singapuru u rujnu. Plivanje i atletika su naravno tradicionalni jaki hrvatski parasportovi, pa se vjerojatno i očekuje neki zanimljiv rezultat, jel? Pa sigurno, imat ćemo sigurno jaku reprezentaciju, kako sam razgovarao sa izbornicima, oni su dosta optimistični i imamo i puno novih atletičara, neki koji dolaze, koji su već nastupali, koji će sad vjerojatno ići, još nije određena reprezentacija na svjetsko prvenstvo, ovisi o natjecanjima prije, sada su u Maroku na svjetskom kupu, jel? I isto tako i u plivanju očekujemo da će imati dobar nastup. Nakon toga slijedi Europsko prvenstvo u stolnom tenisu od ovih najjačih sportova. Ima čitav niz onda natjecanja u jesenskom dijelu, a u ovom sada smo imali 4 europska prvenstva, jel? U paraobaranje ljuku, kuglanje slijepih, para karate i para taekwondo. Tu je na tim europskim prvenstvima osvojeno 22 zlatne, 10 srebrnih i 12 brončanih medalja. U prvih 6 mjeseci? U prvih 6 mjeseci, dakle do današnjeg dana, smo ukupno osvojili 121 medalju na međunarodnim
međunarodnim natjecanjima. Bilo je i svjetsko prvenstvo IPSA slijepi i paralmpskom skijanju u Mariboru isto. Nije bilo medalja, ali bilo je dobrih plasmana. Dakle, I kad to pogledamo u tih 6 mjeseci, toliko medalja, moje sljedeće pitanje, jesu li to neka nova imena? Znaš da tražimo mlade, uvijek govorimo o mladima, nasljednicima. Pa jesu, gledaj. To je važno. Ima, to je važno. Pa ono što smo i naznačili. Imamo, evo, jedan primjer. To su isto, sad neki ljudi će nastupit, imat ćemo reprezentaciju na europskim igrama mladih. U Istanbulu, sredinom 7. mjeseca, nastupit ćemo u 4 sporta sa 24 sportaša. Sjajno. Neki od tih 24 sportaša već su nastupili i na ovim nekim međunarodnim natjecanjima. Nije tu sad osvojeno Bog zna šta ali već imaju i neke pobjede i već imaju neke rezultate. Dakle, sve ide polako svojim tijekom. Da, izraz lica mi, Ratko, moram priznat, tvoj, a dugo se poznamo, zadovoljan si mi i to je dobar znak. Ako smo malo pridonijeli kroz ovako naše razgovore, dugogodišnja druženja, tom pozitivnom trendu oko hrvatskog parasporta, eto, sretni smo. I ovako pred kraj, ja kad vidim ove naše... Samo da spomenem, u siječnju je bilo univerzijada, zimska univerzijada akademska, i tu je prvi puta i nastupila naša sportašica slijepa i slabovidna i u veleslalomu osvojila medalju. Dakle, to je prvi puta u povijesti da je univerzitetski sport osvojio medalju na zimskim akademskim igrama. Ono što sam htio reći, kad vidimo ovako malo partnere iza vas, jer vaše je legitimno pravo imati, pokazati ponosno, isto tako, kažem za kraj, jeste li zadovoljni financijskom potporama koje Hrvatski paraolimpijski odbor dobiva od države, samim time kakva je situacija u gradovima i županijama? Pa na državnoj razini je, svakako moramo ne samo biti zadovoljni, nego vrlo sretni da nas Ministarstvo turizma i sporta vrlo kvalitetno prati u našim programima i mi smo zato sada u situaciji da razvijamo i nove programe koje prije nismo potencirali, ali koji su vrlo bitni, a vezani su uz trenere i vezani su uz ovaj prelazak u biti između i sporta mladih, dakle natjecateljsko u vrhunski sport. I tu ćemo nastojati napraviti neke iskorake kako ne bi gubili te mlade sportaše, nego kako bi ih zadržali i da oni i dalje postižu svoje dobre rezultate. Na lokalnoj razini takva situacija nije. Tu zaostajemo, tu ne mi, nego naše organizacije trebaju biti puno aktivnije sa svojim programima javnih potreba i u biti ili na lokalnoj i regionalnoj razini izjednačavati prava parasportaša i sportaša bez invaliditeta i na taj način dizati svoje programe. Ne može sve ići preko Hrvatskog paraolimpijskog odbora. Mi smo jako veliki napravili sa ovim europskim projektom, Europski socijalni fond plus. Gledajte, to je 50 ljudi koji danas svaki dan rade u Hrvatskoj i provode treninge za te nove parasportaše. Rekao sam za kraj, ali sad ste i spomenuli, ništa bez stručnog rada. Ne. Znači, to je baza. Struka, raditi, često kažu u našim razgovorima, bilo kojim sport može biti amaterska razina, ali i tog amatera mora voditi profesionalac, odnosno stručno osposobljena osoba. Da, nema više bez toga i mi u sklopu ovog projekta vršimo i edukaciju trenera
sa dodatnim informacija, dodatnim znanjima. Vjerojatno će nakon svega toga izaći jedan udžbenik o sportu osoba s invaliditetom, parasportu. To je zbilja najvažnije, oni se suočavaju. Nema dve iste osobe s invaliditetom, svaka je različita, moraju imati pristup. Tako je, moraju imati svoj dobar pristup prema njima, ali koliko sam ja vidio, ljudi se dobro snalaze i ono što je najvažnije, trude se da to i naprave i vjerujem da ćemo taj projekt održati i da ćemo ga što više razvijati i imati dobrih rezultata iz toga. Mi vam od srca želimo da i ova 25. u nastavku bude uspješna. Hvala lijepa na razgovor, Ratko. Hvala tebi što nas uvijek pratiš. Ne možemo. Kad smo počeli tako davno, pa dok traje ova emisija i ovo naše druženje, malo ćemo odmoriti, ali onda naravno, ali svo vrijeme ostavljena otvorena vrata za hrvatski sport, posebno na parasport, njih smo posebno ponosni, a onako baš u full gasu, ja bih rekao, ponovno od rujna krećemo u druženje sa našim parasportom. Do tada svako dobro želim. Hvala. Evo ga, Ratko Kovačić, predsjednik Hrvatskog paraolimpijskog odbora, gleda nas. Ko nas gleda, Ratko? Ovako za kraj. Ko? Zlatna olimpijska medalja, prijatelju moj. Zlato Ratko Kovačić bio je naš gost. U mačevanju. Naša Anđela Mužinić-Vincetić prošla je pored našeg studija. A mi idemo dalje. Svježina, kvaliteta, cijena, domaći proizvodi. Samo za vas u supermarketima KTC. Svježe meso svaki dan. KTC. Broj 1 u svježem mesu. Potvrdili kupci. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. Gogs Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. Gogs HR. Plemenit, prodaja zlata i srebra. Beton Lučko, prvi hrvatski proizvođač betonske galanterije. Ako gradite ili uređujete, sada je pravo vrijeme. Beton Lučko već dugi niz godina s vama i za vas. Obratite nam se s punim povjerenjem. Više informacija na www.betonlucko.hr. Ukusna, mirisna i sočna. Domaća rajčica iz vlastitog uzgoja. Uz korištenje biološke zaštite. Garancija za zdravo i kvalitetno povrće. Naše je domaće. KTC. Najveći plivački maraton na Jadranu održat će se ove godine od 29. do 31. kolovoza uz mnoštvo novih sadržaja i disciplina. Nakon 24 godine, sportska manifestacija Porečki delfin jači je nego ikada. Još bogatiji program očekuje se da će biti nadmašena prošlogodišnja brojka od 1800 sudionika, a osim plivačkog programa na 1500, 3000 i 5000 metara, uvedena je utrka na 500 metara te vaterpolski turnir i natjecanja u akvatlonu, plivanje i trčanje. Dodatno, od ove godine bit će kajak, jedrenje, ronjenje s bocama te regata na sup daskama. Manifestacija je namijenjena prvenstveno rekreativcima, ali i članovima sportskih klubova. Uz građane Poreča očekuje se velik broj turista, ali i sudionika iz drugih zemalja koji ciljano dolaze na ovaj događaj, prije svega iz Slovenije, Mađarske i Italije. Omogućeno je sudjelovanje osobama s invaliditetom koji će ravnopravno sudjelovati na ovoj manifestaciji. Sportska svečanost za građane Poreča i stanovnike Poreštine i to je sad u međuvremenu preraslo u jedan veliki događaj. Evo ga, protekle godine smo imali 18 različitih nacionalnosti na našem Porečkom delfinu i svake godine ima sve više. Evo ga, ove godine smo već imamo prijave iz Argentine, iz Njemačke, Austrije, Italije, Mađarske,
Dakle, zbilja jedan veliki međunarodni događaj. Porečki delfin je zaštitni znak Poreča, najdugovječniji plivački festival na Jadranu, najmasovniji plivački festival na Jadranu i definitivno mi ga smatramo najvažnijim događanjem, plivačkim događanjem u destinaciji. Znači, ove godine krećemo sa kajakom i vaterpolom za rekreativce i vaterpolom za djecu do 14 godina. U drugi dan imamo onaj naš klasični porečki delfin, znači plivanje na sve 4 dužine, to je 500, 1500, 3000 i 5000 metara. I završavamo u nedjelju sa akvaton utrkom gdje imamo disciplinu, znači 500 metara trčanje i 3000 metara 500 metara plivanje i 3000 metara trčanje i imamo sup regatu. Pa prošle godine sam sudjelovao u srednjoj disciplini, do 3 km sam plivao. Mislim da su mi poslovne i obiteljske obveze nisu dozvolile da se malo bolje spremim, ali zasigurno ove godine ću pokušati napasti ovu najtežu i najdužu disciplinu do 5 km i nadam se da ću uspjeti odraditi, da me neće uhvatiti grčevi. Osim ovih sportskih disciplina, sve sudionike očekuje nekakav popratan sadržaj. O čemu je riječ? Točno, imamo i one sadržaje za one pratioce koji su na plaži ili koji samo gledaju. Tako da smo ove godine napravit ćemo probno ronjenje sa bocama koje će se održati odmah uz obalu ili u bazenu na plaži. Imat ćemo jedrenje sa članovima jedriličarskog kluba Horizont iz Poreča. Zatim ćemo imati cornhole, znači jednu novu disciplinu za nas ovdje već u Istri dosta popularnu. A za večernji program imat ćemo jedan sunset party gdje ćemo pokušati u petak na večer, gdje ćemo pokušati privući što više natjecatelja da se zajedno malo podružimo i veselimo. Što za vas znači porečki delfin i što bi preporučili gledateljima i pozvali ih da dođu i oni sudjelovati? Pa kao rođenom Porečanu veliko mi je zadovoljstvo i nam je čast da se ta manifestacija održava u mom gradu. Mislim da se radi o jednoj manifestaciji koja ima tradiciju, koja ima renome i svake godine dolazi sve više i više učesnika što daje neki međunarodni karakter. Tako da je sigurno dobro i za grad, i za turizam, i za žitelje Poreča da se ta manifestacija nastavi održavati i da bude u što višem i većem broju. Osim tog feel good vibe-a koji predstavlja porečki delfin, ono što treba naglasiti je da zapravo taj plivački maraton nije samo sportski plivački maraton, već se mogu sudjelovati i djeca i mogu sudjelovati ljudi koji dolaze i plivati sa perajama, luftićima i tako dalje. Točno, znači to nije, krivo je reći nije sportski. Sportski je uvijek, međutim to je jedna prava rekreativna manifestacija gdje nam je cilj da ljudi učestvuju. Vrijeme uopće nije bitno, svi mogu plivati sa svim mogućim pomagalima koje postoje za plivat u vodi. Sigurnost samih plivača nam je na prvome mjestu, tako da je karakteristika našeg plivačkog maratona da je svih 5000 metara označeno plivačkom stazom. Svakih 250 metara cirka imamo jednog barkariola sa barkom koji će dati pružiti ruku, dati neki savjet, dati vodu da se može popiti. Na 1500 i 3000 metara imamo velike brodove na koje mogu sudionici izaći van. Svi se mogu prijaviti, znači moguće su već sada prijave putem stranice Porečkog delfina, gdje će putem linka se mogu prijaviti online, kao i prijava na licu mjesta, znači na sam dan takmičenja se može svatko prijaviti. I evo nas na kraju, dragi sportski prijatelji. Vjerujem da ste uživali u više od 35 emisija koje smo odradili kroz 19. sezonu. Kratki predah, iako to neće biti predah, kroz ljeto ide najbolje od najboljega, nećete nas se tek tako lako riješiti. Bićemo u vašim toplim i vrućim domovima tijekom srpnja i kolovoza, a zakazujemo ono novo javljanje u rujnu mjesecu u 20. sezoni. Odmorite se, napunite baterije, budite spremni za novi val, tektonski poremećaj hrvatskog sporta u programu Sporta nedjeljom na vašem omiljenom kanalu. Vidimo se, svako dobro vam želimo i odmorite se.